Atelje okusa predstavlja birana jela u hrvatskoj tradicijskoj kuhinji. Važnost nacionalnog kulinarskog identiteta svake zemlje, a posebice turističke kao što je naša, vjerujemo, dragi slušatelji, nije potrebno posebno naglašavati. Kroz povijest naše gastronomije, brojni kulturni utjecaji i narodni običaji učinili su hrvatsku gastronomiju jednom od najcijenjenijih nacionalnih kuhinja svijeta. Ova je spoznaja bila ključni razlog zbog kojeg su Ministarstvo turizma i Hrvatska obrtnička komora putem ceha ugostitelja i turističkih djelatnika osmislili projekt brendiranja naše autohtone kuhinje. S nama je još uvijek u drugom dijelu dana zagrebački ugostitelj velikog znanja, umjetnosti i tradicije, te jedan od inicijatora pokretanja projekta pod nazivom Hrvatska tradicijska kuhinja, gospodin Zlatko Puntjar. Gospodine Puntjar, pojasnite našim slušateljima o kakvom je projektu riječ. Pa to je projekt koji smo pokrenuli Obrtnička komora i Ministarstvo turizma, Hrvatska tradicijska jela. Na tom projektu je radilo nas prilično, tu je bila uključena i Gospodarska komora i Udruga kuhara i drugi koji su u gastronomiji važni čimbenici, i onda smo svi radili prijedloge, skupljali razne recepte i na kraju napravili jedan spisak jela i receptura koja bi spadala u tradicijska jela. S tim da to nije bil projekt koji je odmah bili gotov, nego neke koje treba živjeti stalno, znači svako je dalje još mogel od kolega dodavati jela, ali je bitna stvar da objasni od kud, iz koje godine, prema koja je receptura i radi čega to jelo spada u tradicijsko jelo nekog kraja ili općenito Hrvatske. Zahvaljujući toj vašoj inicijativi, u Narodnim je novinama prije 5 godina zaživio popis naših autohtonih jela, na temelju kojega uredništvo Mam Vina, revije Svijet u čaši, priprema knjigu Atelje okusa, Hrvatska tradicijska kuhinja. U njoj će se zasigurno naći i recept iz vaše kuhinje, od kojih ste jedno izabrali u drugom dijelu dana za naše slušatelje na drugom Hrvatskog radija. O kojem je, gospodine Puntjar, specijalitetu riječ? To bude gulaš od divljači. Koji su potrebni sastojci? Pa znači, meso divljači, mi najrađe radimo jelena, onda recimo glavica luka, metnemo svježe paprike, svježe rajčice, gljive, tu kombiniramo šampinjone i bukovača, mogu i druge gljive se isto kombinirati, da pače što više različitih gljiva, to je bolje. Normalna stvar, ljutite, peperon mora ići unutra radi toga da da malo štiha, ljutine, lovorov list, sol, papar, crvene paprike i crnog vina. Dobro je dodati malo i sušenih borovnica i može se dodati još malo pekmeza od šljiva. Siguran sam da ovo meso treba staviti u marinadu. Normalno, tu se napravi marinada od korenastog povrća, češnjaka, papra u zrnu, timijana, isto sušenih borovnica i jedno par dana, da najmanje jedan dan da odstoji u marinadi i onda nakon toga ide priprema gulaša. Kako? Prvo se dinsta meso, luk na što sitnije nasjeckat, da on postane slatkat kad se kuha u ovome, da se što više razgradi, da normalno zalije se sa vodom, kombinirano sa temeljcem i ostale namirnice se onda dodaju i kuhanje oko zavisi o količini, 1 sat i pol do 2 sata ga je dobro kuhati. Što poslužujemo uz gulaš od divljači? Pa uz gulaš od divljači je dobro poslužiti žgance, oni izvrsno idu knedle od kruha, knedle od sira su isto jako dobre, kroketi su krasna kombinacija, ali knedle od kruha su jedna nekak najuobičajenija kombinacija. Naša je preporuka za ovo jelo vino Postup Donja Banda, plavac mali s poluotoka Pelješca. Je li izbor dobar? Izvrsna preporuka, tamno meso, tamno vino,
punoća okusa u jelu, punoća okusa u vinu, jedna jako dobra preporuka. I za kraj našeg razgovora, gospodine Puntjar, recimo da se od sutra pa do nedjelje na Zagrebačkom velesajmu održava 8. međunarodni sajam gastronomije, hotelsko-ugostiteljske opreme, hrane, pića i gastronomskih inovacija, na kojem ćete i vi gostovati sa svojim izborom hrvatskih specijaliteta. Što ćete, gospodine Puntjar, dobro ga pripremiti? Mi budemo pripremali i gulaš, a onda budemo kombinirali neke drugo, koje bude malo prema vegetarijanskoj liniji složeno, isto jedno staro jelo, jer i vegetarijanti su odavna prisutni u ovim podnebljima. Najstarija kuharica vegetarijanska iz 1936. godine, Štefanija Berans. Tako da ja imam u muzeju i kuharicu iz 1916. u Leipzigu tiskanu, pa 1897. u Pragu. Tako da budemo prema tim kuharicama isto nekakve zalogaje složili da bude nešto za svakog. Dragi slušatelji, pozivamo vas da sutra u paviljonu broj 8 Zagrebačkog velesajma posjetite štand broj 12, redakcije Mam Vina, revije Svijet u čaši, na kojem ćete od 13 sati imati prigodu degustirati jela hrvatske tradicijske kuhinje koja će pripremiti naš današnji gost u drugom dijelu dana, zagrebački ugostitelj velikog znanja umjetnosti i tradicije, gospodin Zlatko Puntjar. Gospodine Puntjar, lijep pozdrav, do sutra. Hvala vam i lijep pozdrav vama i svim slušateljima. Atelje okusa predstavlja birana jela u hrvatskoj tradicijskoj kuhinji.